Pozdrav svima i dobro došli u novi video. Danas ćemo popričati o zaustavljanju inflacije diljem svijeta i zaista čudnim izjavama iz Feda. Prije nego što krenemo, lajkajte video, pretplatite se na kanal, pokažite mi na taj način da vam se sviđa sadržaj kojeg objavljujem i pridružite nam se u Discord chatu u kojem pričamo o vašim i mojim ulaganjima, analizama individualnih dionica, ekonomiji, burzi i sličnom. Pa ako vas zanima, imate link u opisu ovog videa gdje možete saznati više o chatu. Uz chat i pristup našoj zajednici gdje se družimo, dobivate i pristup alatima kao što su FastGraphs, Seeking Alpha i ponovo Morningstar Premium. Isto tako podsjećam vas da iskoristite priliku koja vam se nudi, ukoliko već niste, registrirajte se na Interactive Brokers pomoću linka koji je u opisu videa i dobit ćete besplatne dionice u vrijednosti od $1000, naravno ovisno o visini vašeg ulaganja u prvoj godini. Također zapratite i Instagram kojeg sam nedavno pokrenuo, zove se Financije i samo financije, sve zajedno napisano. Prekjučer je objavljen jako zanimljiv podatak, u Njemačkoj su cijene konačno pale po prvi put od kad je počela drama oko inflacije, radi se o PPI indeksu koji govori o proizvođačkim cijenama, znači to nisu maloprodajne cijene, ali je uvjet da padnu cijene u maloprodaju upravo to da padnu cijene u proizvodnji. Cijene su po prvi puta nakon dugo vremena u minusu i to u takvom minusu kakvom nikad nisu bile, barem ne u ovakvom vremenskom okviru koji pokazuje graf, a to je od 76. godine. Nikad nisu bile ni ovako visoke kao u zadnju godinu dvije dana, međutim ovako drastičan pad mogao bi značiti da će pad inflacije biti jednako snažan kao i rast, što je odlično. Međutim, pitanje je hoće li to ujedno stvoriti i neke druge probleme poput recesije. Ona je u Europi naravno izglednija nego u SAD-u, ali ništa nije isključeno. Jedan dio ovog pada naravno odnosi se i na cijene plina, međutim nisu samo one glavni uzrok tolikog pada cijena. Nakon dvije godine snažnog rasta cijene hrane, na pragu smo prema očekivanjima analitičara prvom padu cijena, dakle deflaciji, nitko ne kaže da će ta deflacija biti velika. Međutim, svakako je dobro da cijene više ne rastu i da je barem za sada, ako se nešto drugo ne dogodi, to odrasta cijene hrane. I sami vjerojatno svjedočite tome da cijene idu dolje i to najčešće kod onih proizvoda gdje su najviše i rasle, kao na primjer ulje. Cijena je čak i niža od onog zakonski propisanog cjenovnog plafona ovdje u Hrvatskoj, dakle promjena ima i to je dobro. S jedne strane naravno da su rasle troškovi proizvođačima zbog čega su cijene išle gore, međutim jedan dio se odnosi i na trgovce koji su htjeli iskoristiti priliku i zaraditi što je više moguće. A sada kupci to više ne prihvaćaju i naravno da mora ići dolje. Vraćamo se sad malo na SAD gdje znate da inflacija iz mjeseca u mjesec sve niža i niža i čovjek bi očekivao da će ljudi iz Feda biti zadovoljni. Međutim, James Bullard, čelnik Feda iz St. Louisa, kaže da je ovo što su radili imalo ograničeni učinak na smanjenje inflacije i da bi visina kamata trebala biti između 5-7%, što je više od onoga što tržište predviđa, ali i više od onoga što općenito Fed predviđa. Moguće da se radi samo testiranju reakcije tržišta, a možda stvarno ima onih koji priželjkuju takve kamate iz njima znanih razloga. Znači, znamo da je inflacija usporava, da se situacija smiruje, ali i dalje ima onih u Fedu koji vjeruju da nisu dovoljno agresivni. Ako stvarno budu otišli na kamate od 5-7%, onda ćemo sigurno vidjeti recesiju, jer ne znam kako bi je to ekonomija mogla normalno podnijeti i funkcionirati uz tolike kamate. Jednostavno se puno toga ne bi isplatilo, profitabilnost bi bila na udaru i ekonomija bi se sigurno usporila. Možda Fed namjerno želi izazvati recesiju, a možda i ne. Možda su jednostavno uvjereni da je to što rade u redu i da ne gledaju prave indikatore koji govore da inflacija ide prema dolje i da već su usmjereni samo na ono što vrijedi sada u ovom trenutku u kojem se nalazimo. Druga teorija ima veze s politikom i odnosom s Rusijom. Visoke kamate stvorile bi recesiju u cijelom svijetu, što bi spustilo cijene nafte dolje i to poprilično, pa bi se Rusiju dodatno osiromašilo i onemogućilo da nastave s ratom u Ukrajini. Sve bi to naravno dovelo i do novog rasporeda snaga, a SAD želi svega izaći što jači. Treća teorija je to da je Fed, koji je u biti u vlasništvu banaka, zapravo počeo dizati kamate i nastavlja ih dizati jako visoko zato da bi se povećala profitabilnost američkog bankovnog sustava koji će profitirati od svega što se događa. Znamo da bi se tada države skupo zaduživale, pa i kompanije i pojedinci i od toga bi banke mogle profitirati. To je ovako dosta zanimljiva teorija i nakon godina i godina jeftinog zaduživanja banke bi bile iznimno sretne da barem još koju godinu mogu imati kamate kao nekada. Još jedna teorija je to da Powell želi da ga povijest pamti kao nekoga ko se uspješno izborio s inflacijom i nekoga ko je posložio sustav. Malo mi je nevjerojatno da bi se netko zbog toga poigravao sa svjetskom ekonomijom, ali nikada ne treba podcjenjivati ego. Puno je mogućnosti stvarno, možda je kombinacija nečega od ovog, možda nešto deseto, a možda ne žele recesiju. Ko će to znati? Samo se nadam da je ovo mišljenje kako ima Bullard izdvojeno mišljenje i da će većina ipak htjeti stati s podizanjem kamata u doglednoj budućnosti. Mislim da će iz mjeseca u mjesec kako se inflacija bude stišavala imati
banke sve manje i manje mogućnosti da opravdaju daljnja povećanja kamata i da će ih i to između ostalog morati zaustaviti. Prije nego što završim video, još vas jednom pozivam da zapratite Instagram Financije i Samo Financije. I to je bilo sve od mene za danas, nadam se da sam vam dao korisne informacije o tržištu, svakako ostavite u komentarima svoje mišljenje, lajkajte video, pretplatite se na kanal i pridružite nam se u chatu. Hvala vam i vidimo se u idućem videu.